Anna Kovač stoji ispred ljekarnice i gleda kroz zapašeno staklo. Kišne kapi udaraju po asfaltu kao tihe suze. Njena torba drži zadnji novac, 50 kuna za Marijin sirup protiv kašlja. Petogodišnja kći čeka kod susjede, a Ana zna da će večeras opet pitati zašto nema čokoladice poput druge djece. Molim vas, možete li mi prodati pola bočice? Pita prodavačicu kroz staklo. Žena odmahuje glavom. Ana osjeća kako joj se grlo steže. Hladan vjetar puše kroz tankicu jaknu, a ona drhtava ne samo od zime. Trči kroz ulice, misli jure poput automobila u gužvi. Kako objasniti Mariji da nema para za lijek? Kako reći da će opet večerati kruh s margarinom? Ana osjeća težinu svijeta na ramenima, umotan je oko nje poput mokre deke. Stiže do starog Opela. Auto je star 15 godina, ali jedino što ima. Ključ se okreće, motor kimlje poput bolesne mačke, ali se neće upaliti. Ana udara šakama o volan. Ne sada, molim te, ne sada. Vrišti kroz suze. Kiša već prodire kroz stare brtve prozora. Pogledom hvata čovjeka koji prilazi visok, u tamnom kaputu, lice ozbiljno. Trebate pomoć? Pita duboko, s akcentom koji govori o Dalmaciji. Ana se osjeća ranjiva poput djeteta u tamnom šumarku. Ne znam što je. Motor se neće upaliti, kaže. Glas joj drhti. Muškarac se nagne nad motom. Njegove su ruke čiste, prsteni skupi. Vjerojatno je akumulator, govori lagano. Imam kablove za premošćivanje u autu. Ana gleda njegov BMW parkiran 20 metara dalje. Crn kao noć, sja se unatoč kiši. Ne mogu vam platiti, počinje, ali on je prekida. Tko traži novac? Nismo životinje. Osmijeh mu je topao, ali nešto u očima budi nelagodu, poput tamne vode duboke rijeke. Dok čeka, Ana promatra kako on priprema kablove. Kreće se sigurno, kao da rješava tuđe probleme svaki dan. Kako se zovete? Pita tiho. Marko, odgovara bez okretanja. Lažem, misli Ana, ali ne pita dalje. Motor njezina auta oživi poput čuda. Ana osjeća olakšanje koje joj teče kroz tijelo kao topla čokoladica. Hvala vam, hvala, govori, a u očima joj se sakupljaju suze zahvalnosti. Marko već pakira kablove. Samo držite motor upaljen 20 minuta, savjetuje. Kroz staklo auta Ana promatra kako se Marko udaljava. Nešto u njegovom hodu govori o moći, koraci su sigurni, ramena uspravna. Drugi muškarci se pomiču s njegovog puta, ne znajući zašto. Sjeda u BMW i nestaje u prometnoj gužvi. Ana vozi prema ljekarni. Motor ronča kao zadovoljno dijete. Radio svira tihu pjesmu o nadi. Možda će sutra biti bolje, možda će naći posao, možda će Marija imati lijek i čokoladu. Kroz retrovizor gleda kako kiša počinje prestajati. Ne zna da je čovjek koji joj je pomogao upravo naredio uklanjanje 3 čovjeka iz njegove okoline. Ne zna da će ga večeras čekati izveštaj o problemu koji mora riješiti krvlju. Ne zna da postoje ljudi koji na spominjanje imena Marko Vuković blijede poput mrtvaca. Ali Ana to ne mora znati. Sada zna samo da postoji dobrota u ovom hladnom svijetu. Parkira ispred ljekarnije i ulazi s novcem u ruci. Kupit će Mariji lijek i jednu malu čokoladicu. Srce joj pjeva pjesmu nade. Sudbina ih je spojila na nekoliko minuta, ali niti ne naslućuje kakve će posljedice ta dobrota donijeti. Marko Vuković sjedi u svojem uredu na 15. katu. Zagreb se prostire pred njim poput mreže svjetala. Čaša viskija stoji nedimana na stolu od hrasta. Misli mu se vraćaju na ženu s parkirališta, na njezine suze, na način kako joj je ruka drhtala dok je držala ključeve. Luka ulazi bez kucanja. Čovjek od 1,90 m, ruke poput greda, ožiljak preko lijeve obrve. Imamo problem s Milanom, govori kratko. Marko ne podiže pogled s prozora. Kakav problem? Pokušava pregovarati s zagrebačkima, misli da može sam. Lukina ruka instinktivno ide prema pištolju pod sakom. Marko se lagano okreće. Kad se njihovi pogledi susretnu, Luka osjeća zimu u kostima.
Milan je moj bratanac, kaže Marko tiho. Znam, ali familija ne znači izdaju. Luka čita iz Vladarovih očiju da je odluka već donesena. Milan neće vidjeti još jedan zalazak sunca. Marko ustaje i korača prema terasi. Noć je mirna, grad dise ispod njega. Pošaljite poruku, danas navečer. Luka kimlje i izlazi. U tišini ureda Marko čuje otkucaje vlastitog srca. 20 godina u ovom poslu, 100 odluka, nijedna lakša od prethodne. Telefon zvoni. Marko prepoznaje broj, bolnica. Da, odgovara. Gospodine Vuković, vaš otac pita za vas. Stanje je kritično. Marko zatvara oči. Drugi rat danas, ovaj s vremenom. Vozi kroz noćni Zagreb. BMW klizi kroz puste ulice kao duh. Radio tiho svira džez. Ista melodija koja je svirala dok je popravljao auto onoj ženi. Pomisao na njezine oči izbacuje mu taktiku suma. Bilo je nešto čisto u njezinoj zahvalnosti, nešto što nije osjećao godinama. U bolnici mir šipo antiseptik i strah. Otac leži blijed poput kamena. Stari Ante Vuković, nekad najjači čovjek u Splitu, sada kost i koža. Marko, šapte slabašno. Sin mu pristupi bliže. Tu sam, stari. Marko uzima očevu ruku. Hladna je, žile se vide kroz tanku kožu poput crnih žica. Obećaj mi nešto, govori Ante. Obećaj da nećeš završiti kao ja, samljan, umoran, sa strahom u srcu. Marko osjeća kako mu se grlo steže. Ti si najjači čovjek kojeg znam. Lažeš, šapte otac. Snaga nije u tome da te se boje. Snaga je u tome da možeš biti dobar bez strepnje. Kroz prozor bolničke sobe Marko vidi par koji se ljubi pod lampom. Mladi, zaljubljeni, svijet im je u dlanu. Kad se zadnji put tako osjetio, kad se zadnji put probudio bez mišljenja na to tko ga čeka, tko planira izdaju. Ante umire u 3 ujutro. Marko drži mu ruku do kraja, osjeća kako život polako odlazi. Nije plakao 15 godina, ali sada suze teku tiho niz lice. U hodniku čeka Luka s izvještajem o Milanu. Marko maše rukom, ne želi čuti. Vozi kući kroz svitanje. Zagreb se budi, ljudi idu na posao, djeca trče u školu. Normalni život koji je Marku stran kao strani planet. Parkira ispred svoje vile u Novom Zagrebu. Dom koji nikad nije osjećao kao dom. U ogledalu vidi čovjeka s praznim očima. Kada je točno postao ovo, stroj za donošenje smrtnih presuda. Kada je prestao biti čovjek koji može bespredmetno pomoći ženi na parkiralištu. Otac je rekao da snaga nije u strahu. Možda je vrijeme da to i dokaže. Ana se budi u 5:30. Marija kašlje tiše, sirup je pomogao. Mala spava s plišanim medom u naručju, lice joj je spokojno kao anđeosko. Ana lagano izlazi iz stana, posao čeka u 7. Čišćenje ureda nije posao iz snova, ali plaća račune. 20 kuna po satu, ponekad i napojnica ako se baš potrudi. Ana stavlja slušalice i pjeva tiho dok briše stolove. Muzika je jedina stvar koja joj nikad ne može nedostajati. Oprostite, čuje glas iza sebe. Okreće se i vidi ga, čovjeka iz jučer. Marko. Ali sada je drugačiji. Umoran kao da nije spavao. Oči mu nisu oštrine koje je jučer vidjela, već nešto ranjivije. Vi ste od jučer. Auto. Ana se počne nervozno osvrtati okolo. Je li joj šef rekao da ne smije razgovarati s klijentima? Ne, govori Marko brzo. Ne želim vas dovesti u nevolje, samo... Kako je auto? Radili li? Ana se opušta. Da, hvala vam. Marija je dobila lijek. Spomeneli kći, lice joj se obasje. Marko primjećuje način kako joj se glas omekšava kad izgovara to ime. Marija je moja kći, 5 godina. Bila je bolesna. Marko kimlje. Sjedne na stolicu iza stola koji Ana briše. Ona se zaustavlja, ne zna treba li nastaviti čišćenje. Ja nemam djece, kaže on tiho. Nešto u njegovom glasu boli poput otvorene rane. Možda niste našli pravu osobu, odgovara Ana, nastavlja brisati krugove po stolu.
Možda sam našao pogrešnu, kaže Marko. Stišava glas, kao da razgovara sa samim sobom. Ana osjeća da ulazi u nešto dublje od uobičajena razgovora. Moja mama je uvijek govorila da pravu osobu prepoznaš po tome što te čini boljim. Ana stavlja krpu na stol. A što ako ste tako loši da vas nitko ne može učiniti boljima? Ana ga promatra. Vidi kako mu ruke drhte, vidi tugu koju pokušava sakriti. Nitko nije toliko loš da ne zaslužuje priliku. Marko podiže pogled. Njezine su oči iskrene kao dječji smijeh. Ne možete to znati. Ne znate što sam sve radio. Ali znam što ste jučer uradili. Pomogli ste mi kad nije trebalo. Bez razloga. Ana ponovno uzima krpu. To govori više od bilo čega drugoga. Marko stoji, stavlja 20 € na stol. Za kavu. Vi i Marija. Ana želi odbiti, ali vidi da je to važno njemu. Hvala. Marko kreće prema izlazu, ali se zaustavlja. Kako se zovete? Ana. Ana Kovač. Ana, ponavlja, kao da okušava ime. Lijepo ime. I odlazi. Ostavlja za sobom miris skupog parfema i nešto što Ana ne može objasniti. Osjećaj da se upravo dogodilo nešto važno. Ostatak dana Ana radi drugačije. Pjeva glasnije, briše energičnije. Večer dovodi Mariju u park. Kupile su sladoled od tih 20 €. Marija se smije na ljuljašci, kosa joj leti na vjetru. Mama, tko je dao novac? Pita Marija. Dobar čovjek, odgovara Ana. Jesu li svi dobri ljudi tuzi? Ana stane gurnuti ljuljašku. Odakle Marija zna da je Marko tužan? Zašto misliš da je tužan? Imao je tužne oči, kao ti kad misliš da spavam. Ana osjeća kako joj se srce steže. Je li tako očigledna? Možda su svi malo tužni ponekad, kaže tiho, ali možda mogu biti i sretni. Marija se smije. Ja sam sretna, imam sladoled i mamu. Ana gura ljuljašku i gleda kako se kći smije. Ne zna da ju promatraju iz crnog BMW-a parkiranog 100 metara dalje. Ne zna da je Marko dosad sat vremena stajao i gledao normalnost koju nikad neće imati. Marko sjedi u svojem uredu i gleda fotografije na stolu. Ana s Marijom u parku. Luka ih je snimio iz daleka. Zašto ju pratiš? Pita Luka. Marko ne odgovara odmah. Sam ne zna zašto. Možda zato što ju želim zaštititi, govori konačno. Luka se nasmije hladnoći. Od koga? Od nas. Marko se okreće prema njemu. Pogled mu je oštar poput britvice. Možda. Telefon zvoni. Marko prepoznaje broj. Antonio Delić, konkurencija s juga. Marko, govori Antonio kroz slušalicu, glas mu je gladak kao ulje. Čujemo da imaš novo zanimanje. Ne znam o čem pričaš, odgovara Marko, ali osjeća kako mu se srce ubrzava. Lijepa žena, mala kći. Živim u Vlaškoj, stan broj 13. Markov krv se ledi. Kako su je pronašli tako brzo? Što hoćeš, Antonio? Hoću razgovarati. Večeras, 8 sati, restoran Dubrovnik. Dojem sam. A ako ne dođem, onda će tvoja nova prijateljica imati vrlo loš dan. Linija se prekida. Marko gleda u telefon kao da je otrovnica. Luka vidi promjenu na šefovu licu. Problem? Pripremi sve. Večeras možda bude rat. U stanu na Vlaškoj Ana pomaže Mariji s domaćom zadaćom. Crtaju kuću, obitelj, sunce. Marija crta tatu pored mame. Zašto crtaš tatu? Pita Ana. Jer svaka obitelj treba tatu, odgovara Marija jednostavno. Ana gleda crtež. Nešto u tom nacrtanom čovjeku podsjeća je na Marka. Visok, taman, ali nasmiješen. Kakav bi trebao biti tata? Pita. Dobar. Koji popravljava stvari kad su pokvarene. Mobitel zvoni. Nepoznat broj. Ana uzopta. Ana Kovač? Govori muški glas s drugim krajem. Da, imate lijep stan i lijepom kći. Ana osjeća kako joj se krv ledi. Tko je ovo? Da, prijatelj. Molit ćete se večeras da vaš novo prijatelj Marko bude pametan. Linija se prekida. Ana drhtava, baca telefon na stol. Marija podiže pogled. Što nije u redu, mama?
Ana pokušava zadržati mir. Ništa ljubavi, nastavi crtati. Malo joj je mozak juri. Tko je zvao? Kako znaju za Marka? Što se događa? Ana uzima telefon, možda je požetla pozvati policiju. Ali zovite li policiju zbog čudnog poziva? Što ako je šala? Što ako se upravo previše boji? Ana zaključava vrata i gura komodu ispred njih. Mama, zašto pomičeš namještaj? Pita Marija. Samo prenudamo stan. U restoranu Dubrovnik Marko sjedi sam za stolom. Antonio još nije došao, ali Marko osjeća oči na sebi. Konobari se kreću nervozno, znaju tko je. U ovom dijelu grada svi znaju tko je Marko Vuković. Antonio stiže s 3 čovjeka, sjeravaju za stol kao supovi. Marco, govori kroz osmijeh, dobro izgledaš. Možda te ljubav čini mlađim. Govori što hoćeš, odgovara Marko kratko. Antonio se šlešće po čaši vina. Hoću tvoj teritorij, zapadni dio grada, a ti ćeš se povući. I ako ne, Ana Kovač neće vidjeti jutro. Marko osjeća bijes koji mu peče žile. Ostavi ju izvan ovoga. Ali ona nije izvan, jeli? Ti si je uvukao čim ste se susreli. Antonio se naginje naprijed. Ljubav te čini slabim, Marko, a slabi se u ovom poslu ne žive dugo. Kroz prozor restorana Marko vidi crni automobil. Antonijeva pojačanja. Ovo je zamka. Dajem ti dan da se odlučiš, govori Antonio ustajući. Teritorij ili njezin život. Marko ostaje sam za stolom. Konobari mu se boje približiti. Izvana noć deluje mirno, ali Marko čuje grmljavinu koja stiže. Mora donijeti najgoru odluku u svom životu. Otići ili ostati znači smrt. Ali neka smrt može biti i izbor. Ana ne može spavati. Svaki zvuk u zgradi čini joj se kao korak prema njihovim vratima. Marija spava pored nje, drhti ponekad kao da sanja ružne snove. Ana gleda kroz prozor. Ulica je pusta, samo žuto svjetlo iz uličnih lampi. U 2 ujutro čuje korake po stubanima. Polako, oprezno. Ana ustaje i hvata kuhinjski nož. Srce joj kuca tako glasno da se boji da će probuditi Mariju. Koraci se zaustavljaju pred njihovom vratima. Tiho kucanje. Ana, šapte glas. Prepoznaje ga Marko. Ana se približava vratima. Jeste li vi? Otvori, molim te. Nešto u njegovom glasu govori da je ugrožen. Ana polako otkuavava vrata. Marko stoji u hodniku, lice mu je blijedo, oko je modro. Što se dogodilo? Pita tiho. Ne mogu objasniti ovdje. Možemo li ući? Ana koraca unatrag. Marko ulazi i odmah zaključava vrata. Gleda naokolo, skroman stan, ali čist i topao. Na stolu je Marijin crtež. Marko se zaustavlja kad ga vidi. Ona zna, govori čudno. Što zna? Da sam opasan. Marko sjeda na stol, stavlja ruke na lice. Ana vidi krv na njegovom košulji. Ranjeni ste. Bez čekanja odlazi po stapu za prvu pomoć. Ne trebate, počinje Marko, ali Ana je već tu s gazama i alkoholom. Skini košulju, govori odlučno. Marko je gleda začuđeno. Skini košulju ili odlazi, ali ako ostaja, i da ću ti pomoć. Marko skida košulju. Ana vidi ožiljke na prsinima, stare rane, priče o nasilju koje živi. Nova rana na ruci krvari, ali nije duboka. Što se dogodilo? Pita dok čisti ranu. Ljudi koji me ne vole saznali su za tebe. Sada ste ti i Marija u opasnosti. Ana stavlja flaster na ranu. Ruke joj drhte. Kakva opasnost? Loši ljudi, gori od mene. Ana prestaje raditi i gleda ga. Tko ste vi stvarno? Marko dugo šuti, gleda prema sobi gdje Marija spava. Netko tko ne zaslužuje da mu dobra žena pomaže. To nije odgovor. Ana, govori ime njezino nježno. Radim stvari zbog kojih me se ljudi boje. Ubijam, udaram, uništavam live. Ana se ustaje, korača nekoliko koraka unatrag. Radite za mafiju? Marko kimlje. Ana osjeća kako joj se svijet ruši. Zašto mi govorite? Jer morate znati što vas čeka. Oni će pokušati preko vas doći do mene. Ana ide u kuhinju, treba joj čaša vode. Ruke joj se tresu dok uzima čašu. Možete pozvati policiju, govori Marko, i reći što?
Oni će reći da nema dokaza, a ja ću biti mrtav do jutra. Onda odlazite, čekajte grad, zemlju. Oni će vas i dalje pronaći. Jedini način da budete sigurni je da se ja riješim problema. Ana se vraća u dnevnu sobu. Što to znači? Marko ustaje. Znači da ću možda večeras umrijeti. Ana osjeća kako joj se grlo steže. Ne možete. Marija je nacrtala. Zatamuje se. Što je nacrtala? Ana uzima crtež. Obitelj. Rekla je da svaka obitelj treba tatu. Marko gleda crtež, a onda Anu. Ne može mu biti ćato. Ne posle svega što sam učinio. Možete biti što god poželite, govori Ana tiho. Ljudi se mijenjaju. Marko je uzima za ruke. Ne kao ja. Ja sam otišao predaleko. Iz sobe se čuje Marijin glas. Mama? Ana brže pušta Markove ruke. Tamo sam, draga. Marija dolazi u pidžami, tare oči. Vidi Marka i zaustavlja se. Tko je to, se pita. Prijatelj mamine, odgovara Ana. Marija pristupi bliže. Ti si tužni čovjek iz parka, kaže Marku. Marko se saginje do njezine visine. Jesam, ali manje sam tužan nakon što sam te upoznao. Marija se smije. Hoćeš ostati na večeri sutra? Ana i Marko se gledaju. Možda, govori Marko tiho, ali oboje znaju da možda nema sutra. Jutro dolazi crveno nad Zagrebom. Ana je provela noć, gledajući Marka kako spava u fotelji. Ne smije dopustiti sebi da o njemu misli drugačije, ali nešto duboko u srcu govori joj da nije samo čudovište o kojemu priča. Marko se budi kad sunce počinje sjati kroz prozore. Vidi Anu koja sprema doručak i Mariju koja crta za stolom. Scene normalnosti koje ga bole više od bilo koje rane. Dobro jutro, govori Ana tiho. Možda posljednje, odgovara Marko. Ana ga gleda pogrešno. Nije govorite tako pred Marijom. Marija podiže glavu. Zašto je posljednje? Hoćete otići? Marko pristupi stolu. Marija mu pokazuje novi crtež. On drži nju i Anu za ruke. Povod je da ostanete, govori. Marko osjeća kako mu se srce steže. Marijo, ponekad dobri ljudi moraju otići da bi zaštitili one koje vole. Ali mama kaže da se problemi rješavaju, ne bježiti od njih. Ana ga gleda iznenađeno. To su njezine riječi koje je rekla Mariji prošli mjesec. Marko se smije kroz tugu. Tvoja mama je vrlo pametna. Ana daje Mariji šalicu mlijeka. Idi se obuči za školu, ljubavi. Marija odlazi, ali na vratima se zaustavlja. Kad se budem vratila, hoćete tu biti? Marko ne zna što reći. Možda. Kad ostanu sami, Ana sjeće pokraj Marka. Postoji li način da se riješite ovoga bez umiranja? Marko objašnjava situaciju. Antonio hoće moj teritorij, ali to nije samo posao. On me jučer ispitivao o vama. Zna gdje radite, gdje Marija ide u školu. Možemo otići, seli se u drugi grad. Ana, ovi ljudi imaju oči svugdje. Jedini način da vas zaštitim je da se suprotstavim njemu. Ana uzima njegovu ruku. I umrete. Možda, ali možda i ne. Marko govori o planu, poziv policiju uz anonimni dojave o Antonija, istovremeni napad na njegovih ljude dok su rastrgani. Riskantno, ali moguće. Postoji i druga opcija, govori Ana. Kakva? Istina? Policiji, medijima? Izađete iz sjena? Povod sve što znate. Marko odmahuje glavom. To je sigurna smrt. Možda. Ali možda je i sigurnost. Teški je ubiti čovjeka kojeg cijeli grad zna. Ana se naginje naprijed. Ljudi mijenjaju, ponavlja. Zašto se ne mijenjate javno? Marko dugo gleda u njezine oči. Zašto mi toliko vjerujete? Jer kad jeste bili kod nas jučer navečer, Marija nije imala ružne snove. Prvi put u tjednima. Ana stavlja ruku na srce. Djeca osjete zlo. Ona u vama vidi dobro. Marko ustaje i korača do prozora. Zagreb se prostire ispod njega. Grad pun ljudi koji žive normalne živote. Ako to postavim, neće biti povrata. Postati ću meta svačijih. Već jeste meta, bar ovako možete birati svoju stranu. Telefon zvoni. Luka. Šefe, Antonio šalje ljude k njoj.
sada. Marko osjeća kako mu krv mrzne. Anu odvedemo, odmah. Prekida vezu i hvata Anu za ruku. Moramo ići, sada. Marija je u školi. Poslati ću Luku po nju. Ti ideš sa mnom. Ana se opire. Ne ostavlja svoju kći. Marko je gleda, vidi odlučnost u očima. Onda idemo po nju zajedno. Tijekom vožnje do škole Ana gleda Marka. Što ćemo onda, je pita. Onda ću učini ono što ste rekla. Izaći ću u javnost. Povjedati istinu. Iako vas ubiju. Onda će bar Marija odrastati znajući da je njen tata u zadnji trenutak bio hrabar. Ana mu stavlja ruku na koljeno. Ne govorite o njoj kao da je moja kći. Marko je gleda. Ona već jest u mome srcu. Isred škole Ana trči po Mariju dok Marko čuva. U retrovizoru vidi crne automobile koji se približavaju. Vrijeme je isteklo. Ana trči hodnikom škole, srce joj lupa kao bubanj uoči rata. Marija je u učionici, crta slovo M u bilježnici. Mama, kaže začuđeno kad je vidi. Idemo, draga, sada. Ne čeka objašnjenja. Marko vidi crni Mercedes kako parkira preko puta škole. Trojica muškaraca izlaze. Jedan govori u telefon. Vremena nema. Marko poziva Luku. Gdje si? 5 minuta izvan. Neće biti dovoljno. Ana istrčava iz škole držeći Mariju za ruku. Marija osjeća tenziju i počinje plakati. Mama, što se događa? Ana ju uzima u naručje, trči prema Markovom autu. Igra se igru. Moramo biti brži. Motor urličce, gume cvile po asfaltu. Marko gleda u retrovizor. Crni automobili ih prate. Ana drži Mariju koja plače. Mama, bojim se. Ana pjeva tihu pjesmu koju je pjevala kad je Marija bila beba. Mogu je dovesti u sigurnost, govori Marko kroz stege zube. Luka će... Ne, prekida Ana. Ostajemo zajedno. Marko je gleda. Ana, ovo nije film. Oni će... Prva pucanja. Stražnji prozor se rasprsava. Mario vrešti. Ana je pokriva svojim tijelom. Marko skršće desno preko rube prometa. Drugi automobili trube, kočnice vrište. Postaja policija? Pita Ana. Daleko, ali možda je bolje. Marko vozi prema centru, prema trgu Bana Jelačića. Što radite? Ono što ste rekli. Idem u javnost. Na trgu je gužva. Turisti, studenti, obične family. Marko parkira usred trag. Ljudi se zaustavljaju, gledaju. Crni automobili staju na rubu trga. Ne mogu napasti usred toliko svjedoka. Marko izlazi, podiže ruke. Građani Zagreba, viče glasno. Ja sam Marko Vuković. Možda znate to ime. Gužva se zaustavlja, ljudi vade telefone. Ana uzima Mariju i izlazi iz auta. 20 godina ubijam za novac, nastavlja Marko. Uništavam živote, širim strah. Policijske sirene se čuju u daljini. Ali sada kažem dosta. Ana stoji pokraj njega. Marija ju drži za ruku. Ljudi ih snimaju. Stream uživo na društvenim mrežama. Ova žena i njezina kći su mi pokazale da postoji drugi put. Marko pokazuje prema Ani. Antonio izlazi iz Mercedesa. Ljut je, ali ne može pucati usred mase ljudi. Marko ga vidi. Evo i Antonio Delića. Čovjeka koji prijeti djeci da bi dobio što hoće. Policaja stačaju na trg, desetine njih, oružje upireno. Marko Vuković položi na zemlju. Marko se saginje, stavlja ruke na glavu. Ana osjeća kako joj se srce cijepa. Mama, vode ga, plade Marija. Ana klečava do nje. Da, draga, hoće li ga ubiti? Ana gleda kako Marko nestaje u policijskom autu. Ne znam. Na televizijskim vijestima večer govore o nevjerojatnoj predaji. Marko Vuković, jedan od najopabijih ljudi u hrvatskoj mafiji, predao se danas u javnosti. Ana gasi televiziju. Marija leži u krevetu. Mama, je li tata dobar čovjek ili loš? Ana ne zna što reći. Mario, ponekad loši ljudi počnu činiti dobra djela. I onda postaju dobri? Možda. Telefon zvoni, nepoznat broj. Ana opreza prima. Ana, govori poznat glas. Marko?
Policija mi je dala jedan poziv. Hoću da znaš, neće biti suđenje. Što to znači? Znači da ću sve razvestiti, Antoniju svima, i onda ću možda dugo ići u zatvor. Ana tišina osjeća suze. A što s nama? Ti i Marija ste sigurne, to je sve što je važno. Marko pauza. Ana, hvala vam. Obje, pokazale ste mi da mogu biti bolji. Marko, ali veza je prekinuta. Ana gleda kroz prozor na noćni grad. Negdje tamo je čovjek koji joj je promijenio život, a ona njemu. Ljubav je čudna stvar, može doći iz najmračnijih kutova i osvijetliti put. Marija će odrastati s pričom o tatu koji je bio loš, ali je postao dobar jer je volio nju i mamu. To nije najgori početak za život. 3 mjeseca kasnije, Ana Kovač stoji ispred sudnice u Zagrebu, rukama stišće torbu. U medijima pišu o suđenju stoljeća. Marko Vuković svjedoči protiv čitave hrvatske mafije. Danas je zadnji dan. Marija čeka kod susjede. Ide u novu školu u sigurnijem dijelu grada. Novac iz Markovih računa, onaj koji policija može protočiti, otišao je obiteljima žrtava, ali nekako je ostalo dovoljno za Anu i Mariju da počnu život. Ulazi u sudnicu. Marko sjedi između 2 policajca, ruke u lisicama. Mršavi je, lice išarano brigama. Kad je vidi, osmijeh mu se pojavljuje kao sunce kroz oblake. Ana kimlje, jedina komunikacija koju mogu imati. Sudac čita presudu. Marko Vuković, osuđujem vas na 15 godina zatvora. Ana osjeća kako joj se srce steže. 15 godina. Marija će biti odrasla žena kad izađe. Nakon suđenja, Ana čeka u hodniku. Odvjetnik joj prilazi. Gospođo Kovač, ostavio je ovo za vas. Daje joj pismo i mali paket. Ana čeka da ostane sama prije nego što otvori. Ana, počinje pismo. Znam da je ovo čudno. Osuđeni ubojica vam piše ljubavno pismo. Ali moram vam reći što osjećam prije nego što me odvnu. Vi i Marija ste mi dale nešto što nisam imao 20 godina. Nadu da mogu biti drugačiji. In zatvor idem kao drugi čovjek od onog koji sam bio kad sam vas upoznao. U paketu je prsten. Belonged je mojoj majci. Ne treum da ga stavite na ruku. Znam da to ne mogu zahtijevati. Ali želim da Marija ima nešto od svoje tate. Čekati ću. Ne tražim da čekate vi. Imate život za žirenje, Marija potrebuje majku koju je sretna. Ali ako se ikad dogoditi čudo, ako ikad pomislite da zaslužujem drugu priliku, znaću da su Marija i vi jedine 2 osobe na ovome svijetu vrijede čekanja. Volim vas obje. Marko. Ana otvara paket. Prsten je jednostavan, zlatni, s malim dijamentom. Stavi ga na mali prst, jedini gdje stane. Nekako se čini dobro. 2 godine kasnije. Ana radi kao medicinska sestra u bolnici. Bolja plaća, regularne satnice, dignitate. Marija ide u 2. sredsku školu, veseli je dijete koje crta sretne obitelji. Svake nedjelje ide u zatvor. Marija nosi Marku crte, Ana mu donosi knjige. On učite, završavaju srednju školu u zatvoru, planira studirati pravo. Možda mogu jednog dana pomagi ljudima umjesto da im škidim. Mama, kaže Marija dok idu kući nakon posjeta. Kada tata izađe, hoćete li se vjenčati? Ana se smije. Možda, draga. Ovo hoću da bude moj tata. Je brat će biti. 5 godina kasnije. Ana prima pismo. Marko će biti pušten uvjetno. Dobro je ponašanje, pomaže drugim zatvornicima da se obrazuju. Možda za 6 mjeseci budem slobodan, piše. Marija, sada od 11. odještice, čita pismo preko Anina ramena. Konačno, mogu li organizirati parti? Ana se smeje. Možemo početi planirati. Dan oslobađanja. Ana i Marija čekaju ispred zatvora u Lepoglavi. Marko izlazi mršav, ali uspravav. Oči mu sje nada. Marija trči k njemu, baca mu se u naručje. Tata! Ana pristupa polako. Marko je gleda nesigurno. Ana. Ona ga prekida poljupcem. Prvi put postre toliko godina. Dobro došao kući, šapte. Vjenčavaju se mjesec dana kasnije. Mala pogreška u gradskoj palači, samo Marija kao svjedok.
Ana nosi majčinski prsten na desnoj ruci, vjenčast na lijevoj. Marija baca cvijeće umjesto riže. Uvečer u njihovu malom stanu Marija krata novu obitelj. Tata, mama, beba, jer, objašnjava, trebamo malog brata ili sestricu. Ana i Marko se gledaju preko njezine glave. Možda, govori Ana. Možda, slaže se Marko. Ponekad najbolje priče počinju na najgori način. Ponekad ljubav dolazi iz tme i stvara svjetlo. A ponekad žena koja pomaže strancu s autom završi s obitelji koju nikad nije sanjala. Zagreb spava ispod njihovih prozora, siguran grad gdje se loši ljudi mogu stav dobri, gdje je dobrota jača od straha, gdje ljubav pobjeđuje sve.